vidjeli ste u splitu čistači ulica su se pobunili u toku dana postignut je nekakav dogovor ono o čemu ću ja govoriti je načelna stvar dame i gospodo evidentno je da se preko čistača radi ucjena onih političkih opcija koje su opasne jer su nove mi smo imali pobunu čistača u Zagrebu, sada u Splitu. Traži se para, traže se privilegiji. Dame i gospodo, čistači ne rade u realnom sektoru, za čistače neko drugi, drugi treba zaraditi pare i tu nastaje vrlo ozbiljan problem. Patetizira se uvijek na isti način. Kaže jedna. Ja sam u prašini ja sam ovo ja sam ono seko draga, ti imaš osam razreda osnovne škole. Ja ne znam što bi ti htjela, da nekakva profesorica, doktorica znanosti umjesto tebe čisti. Ako si imala intelektualne kapacitete, što nisi završila nekakvu školu, netko mora čistiti ulice, netko mora čistiti prašinu, čisti onaj ko se nije dokazao u kapitalističkom svijetu rad, red i disciplina se nagrađuje. Evo primjer tu u zgradi, kaže nekakav kokošar, ja bi rekao lu čovjek, kako drugačije bi mu moglo pas na pamet tako. Ima stan smrdljiv, curi voda, njemu je posao da to riješi. Da on neće u taj stan jer je smrdljiv ovakav i onakav. Kume dragi, ti si završio osam razreda osnovne škole potom tri strukovne škole. Ti si znao što je vodoinstalater. Mijenjati pipe, mijenjati cijevi smrdljive i začepljene. Ako nisi to htio, ako si htio imati prekrasne bijele rukice, onda si treba upisati glazbenu školu, prvo osnovnu, pa srednju, odjel klavira, nakon toga upisati konzervatorij u Moskvi, svirati klavir šest sati dnevno, i postati manga svjetskog glasa snimati ploče i zvati se ivo pogorelić budući da to nisi napravio kume dragi izvoli biti vodoinstalater i promijeniti ventil koji curi pipu koja curi jer si kume dragi to potrošio tvo, svoj intelektualni potencijal potrošio, jel? Mogao se biti profesor, doktor, mogao se biti kirurg. Dakle, ništa od toga ti nisi, kao i ova čistačica prethodna. Pa ste onda imali situaciju, li zamjenik gradonačelnika nije baš sasvim priseban, pa se zamalo potukao sa nekakvim sindikalnim povjerenikom, jer sindikalni povjerenik na silu, nastoj spriječiti e, bilo koga da radi svoj posao jer je njemu interes, jer se i on svoj dobno natjecao za direktora te čistoće u Splitu, pa nije prošao. Dakle, ne može se neprestano na silu izvoljevati, zahtijevati. Ljudi rade za jako mali novac u Hrvatskoj. Ja se apsolutno slažem da taj novac nije dovoljan nikome za život, ali ne može netko tko ima škole imati manje od čistača ulice. Oprostite, molim vas, kažem, vi imate osnovnu školu i manje od osnovne škole. Dame i gospodo, reći ću vam, jer vidim da je uvjerenje da svatko može biti novinar. Ja sam novinar bio 20 godina kad su mi dali raditi. Došao sam na TV Zagreb, čak ne još ni na hrt prošao sam jezične vježbe. Godinama sam radio u početničkim redakcijama, to se u novinarskom žargonu kaže prilog, dakle snimanje. Snimao sam na minus 20, snimao sam na plus 40, danima, noćima, kiši, vjetru, snijegu i tako dalje. Ko me pita, to je rizik posla. Kad sam postao mega, reporter za kojim su trčali ugledni urednici u najgledanijim emisijama, antologijskim emisijama, prošao sam tisuće kilometara, gotovo svako selo. Tad nije bilo cesta, Čačić još nije sagradio ceste. Dakle, to je vrlo teško raditi, ali sam ja volio svoj posao, pa sam zato to tako radio. Dame i gospodo, treba napisati tekst. Dame i gospodo, treba sjediti u montaži. Dame i gospodo, kada se rade dokumentarci povijesnog tipa koji sam ja radio, onda valja otići u knjižnicu pročitati knjige. Zašto vi u čistoći mislite da vi krvavije radite i da netko vaš rad tako elegantno treba platiti? Jer tiče li vas se kad sam dobio nagradu, dakle nakon deset godina što me publika prepoznala, dobio sam nagradu HND-a za TV reportera godine, pa je Mirkec Galić, direktor televizije, pored mene prošao, ne želeći mi reći dobar dan. Pa je programska direktorica Marija Nemčić pored mene prošla i re, ne željela reći dobar dan. Oprostite, dame i gospodo, pa i to zavrijeđuje da se o tome raspravlja i da se vidi kako je moguće da jedan direktor i programski direktor ne uvažavaju vrhunskog reportera. Pa sam otišao u realni sektor gdje sam srušio sve rekorde gledanosti i imam najgledanije emisije. Jer vas se tiče što je moja emisija ukinuta i ja već 16 godina gledam kroz prozor jer nigdje ne radi. Jer stotine drugih novinara nigdje ne rade. Svi su školovani, dame i gospodo. Svi su prošli tertu torture, političke, ovakve, onakve naziv, nazivanja telefonom, mijenjanje naslova, mijenjanje tekstova, mijenjanje videa i tako dalje. Dakle, jel to treba platiti i zaslužuju li novinari biti na cesti dok je čistač sa osam razreda osnovne škole glavni diže revoluciju i ruši izabrana legalno izabrana rukovodstva. To vas se naravno ne tiče. Ovo je država podkapacitiranih ljudi ovdje diktaturu provode oni koji nemaju škole, koji ne čitaju knjige, koji smatraju da je pročitati knjigu sramota i koji smatraju da je opera nešto najstrašnije što čovjeka može snaći u životu. Takvi manipuliraju narodom podkapacitiranim. Jer što je narod neobrazovaniji, što manje zna, što je manje upućen, što je manje društveno odgovoran, takav narod cucla će sve. Zato ima milijun i pogladni. Zato smo otjerali 450 tisuća ljudi van. Zato nema ni jednog prosvjeda protiv bilo čega. Vidjeli ste Francusku, vidjeli ste Izrael. Dakle, čim nešto malo, odma na ulice, odma prosvjedi, odma se trese cijela država, a u Hrvatskoj podkapacitirani narod cucla jelte priče nekakvih čistača. Nemam ništa protiv nikoga, ali kume dragi, nema države u svijetu gdje će netko podilaziti čistaču. Nema te Norveške, nema te Amerike. U Norveškoj Americi radiš svoj posao, bivaš zato plaćen, možeš od toga živjeti, ali brate mili da će mi čistač voditi državu, da će mi čistač biti ministar, da će mi spremačica pričat kako njoj je teško jer je u prašini. Kažem, seko draga, imala si prilike, imala si škole, svako je mogao završiti škole, ali je li ti si u tom trenutku ko zna što i gdje radila, dok je neko drugi učio, dok je neki drugi čitao, da bi na kraju balade, jeli, završio na ulici kao što smo završili mi novinari. I još ću jednom reći da gospoda iz Sijene ruše novo izabrana rukovodstva, jer i Puljaku u Splitu, jer možemo u Zagrebu i negdje drugdje su opasnost, jer moraju uvijek biti isti moraju uvijek biti umreženi, moraju uvijek biti oni koji su se napljačkali, moraju uvijek biti oni koji imaju sve silne privilegije od saborskih, 6 plus 6, zapošljavanja ženetina, djece, imovine. Nema političara od kalibra koji nema vilu s bazenom i tako dalje. A sve to ne možemo dopustiti jeli, da sad neki Puljak i da neki Tomašević sad zaigraju igru i onda poremetete njihove predivne klijentalističke mreže od armiranog betona gdje je njima dobro i gdje ih ni najmanje ne zanimamo mi, nas, 3 milijuna i 800 tisuća bjednika u ovoj Hrvatskoj. Kakva je to, molim vas, lijepo država u kojoj ode 450 tisuća ljudi van, a da nitko ne žali, da nitko ne pita, jer njima je dobro, goli plešu po stolovima, ali, dame i gospodo, neće vječno. A kad više ne budu imali privilegije, kad više ne budu imali sisu gdje će cuclati, e, onda će doći taj trenutak i doći će. Ja ga možda neću doživjeti, ali će doći. Mi ćemo morati provesti i ljudsku i božansku pravdu i svakom odmjeriti prema zaslugama tko je pljačkao i uništavao zemlju, taj će na sud i potpuno legalno i legitimno dobiti robije onoliko koliko je ovaj bjedni, jadni hrvatski narod oštetio i prevario.